Prvi Karlovački. Radio koji sluša tebe. Radio savjetovalište. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog. Evo, kako sam u najavi rekao, danas govorimo o Međunarodnom danu sreće. Ono što treba zapravo reći da je on usko povezan s početkom proljeća, odnosno Međunarodni dan sreće su Ujedinjeni narodi odlučili da će se obilježavati u svijetu 20. ožujka, znači gotovo identično s početkom proljeća. I zapravo je vrlo zanimljivo, dakle, kako postizati sreću. Prije nego što krenem na tu temu, samo da kažem da su sve aktivnosti obiteljskog centra, počevši od listopada 2021. godine pa do lipnja 2023. godine, financirane iz sredstava Europskog socijalnog fonda u visini od 85% vrijednosti, a 15% od sredstava Republike Hrvatske. I postoji jedan projekt koji se zove Obitelj u centru. U tom projektu zapravo mi se bavimo različitim skupinama korisnika, ali zapravo je i postizanje sreće i, ajmo reći, boljitak naših sugrađana jedna od bitnih stvari, dakle, osobnog rasta i razvoja. Dakle, zbog čega se taj Međunarodni dan sreće obilježava zapravo? Pa zato što se već od davnina zna, a ovdje su Ujedinjeni narodi samo to jasno definirali kao fiksni termin 20. ožujka, je da je zapravo potraga za srećom temeljni ljudski cilj. Dakle, od početka civilizacije prate nas zapravo slične vrijednosti, odnosno slične težnje koje svaki čovjek ima. A to je zapravo da se sreća definira ne samo kao unutarnji osjećaj mira, blagostanja, pa čak i homeostaze, nego zapravo u širem smislu je sreću prati i nekakav poštenija podjela dobara, gospodarski rast i razvoj, nedostatak ili smanjenje siromaštva, opće blagostanje ili dominantne vrijednosti kao što su blagostanje u društvu. Ono, evo sad kako se može vidjeti iz ovog što sam nabrojao, zapravo je jako teško baš sve to postići, ali postoje neke osnovne stvari kojima svi mi možemo težiti i kojima možemo zapravo doći ili blizu tog osjećaja sreće ili biti na putu. Dakle, a onda što smo na putu, da tako kažem, bliže sreći, to smo dalje od nesreće. Sreća uz osjećaj kao što je užitak ili općenito zadovoljstvo, to su emocionalna stanja koja zapravo karakterizira naše zadovoljstvo ili zapravo određena homeostaza, odnosno ravnoteža u organizmu. Ono što je kod sreće zapravo malo teže definirati, to je jedna činjenica da sreća uključuje više tih elemenata, dakle, osim unutarnjeg ovog osjećaja sreće, jel? Kada pitamo nekog da li se osjeća sretan ili nesretan, pa se to može definirati različitim tablicama, testovima, iskazima itd. No, definicija sreće u sebi ima i osjećaj osobne slobode, osjećaj osobne sigurnosti, zatim nekakav položaj u društvu koji nam je u redu, zatim sigurnost ili kvaliteta posla koju osoba obavlja, onda osjećaj unutarnjeg mira i ravnoteže itd. Ono što definitivno bi mogli reći, ako idemo malo suzit tu definiciju sreće, to je zapravo da je sreća stanje zapravo koje uključuje smireno zadovoljstvo svojim životom, ali i zadovoljstvo aktivno kroz određena životna postignuća koja nama pružaju subjektivni osjećaj zadovoljstva. I sad zapravo, dakle, postoje ti pojmovi, jedan pojam je zadovoljstvo, drugi pojam je sreća. Sreća je zapravo nadpojam, zadovoljstvo je, ajde da tako kažemo, kratkotrajni emocionalni osjećaj. Dakle, mi smo u nekom trenutku zadovoljni, u drugom nismo,
ali sreća ili kada ljudi koji su postigli određenu količinu sreće, određenu kvalitetu, da tako kažem, unutrašnjeg osjećaja sreće, ono zapravo može puno duže trajati. Isto tako postoji dakle i načini kako postizati sreću. Dakle, to kako postizati sreću zapravo ovisi i o tome kako mi definiramo što je sreća. Dakle, od te osobne definicije, dakle, ne postoji, ovdje sam ja naveo neke elemente koji utječu na taj osobni osjećaj sreće, ali naš osobni stav je vrlo bitan, dakle, ako pitamo osobu da li se osjeća sretna ili nesretna, ili da li je načelno u većini života ili u većini situacija ima osjećaj sreće ili osjećaj nesreće. Zato postoji jedna uzrečica koju je rekao jedan austrijski pisac: kad bi svaki čovjek usrećio po jednog drugog čovjeka, sav svijet bi bio sretan. Dakle, to je onaj u toj definiciji se zapravo govori da je jedan dobar dio našeg unutarnjeg osjećaja sreće nije samo subjektivan i nije samo ego usmjeren zadovoljenju naših potreba, našeg ega, dakle nas samih, ja kao ja, nego često je sreća i kada pomognemo ljudima oko sebe. Tada vidimo zapravo veću kvalitetu sreće. Naravno, postavlja se pitanje, dakle, kako postići sreću. Kada bi to bilo pitanje jednostavno, onda bi ja dao jednostavan odgovor u ovoj emisiji, vjerojatno bi dobio Nobelovu nagradu u nekoj od kategorija, no to nije baš tako jednostavno reći. Zašto? Zato što zapravo koliko ima ljudi, toliko ima i mogućih definicija sreće. No postoje, dakle, generalizirane neke situacije zapravo koje ljudski rod poentira kao mogućnost postizanja sreće. Jedna od bitnih stvari koja dijeli one ljude koji se definiraju kao sretni i one ljudi koji se definiraju kao nesretni je zapravo udešenost naše unutarnje percepcije. Što to znači? To znači da zapravo oni ljudi koji sebe definiraju kao sretnijim osobama ili oni ljudi koji sebe definiraju kao osobe koje smatraju da ih u životu više prati sreća nego nesreća, nisu nužno, dakle, ljudi koji imaju više sretnih događaja, nego ih jednostavno više percipiraju i usmjereni su pozitivnije promatrati cijeli svijet oko sebe. Dakle, kako i objektivni vanjski svijet, tako i unutarnji subjektivni svijet. O čemu se zapravo radi? O tome da sama sreća, bez obzira kako ju definirali, je jedna kategorija koja je promjenljiva. Kao i većina situacija u životu, i to postizanje homeostaze koje sam na početku spominjao, dakle, postizanje homeostaze je unutarnja ravnoteža kada smo zadovoljni sami sobom, kada smo zadovoljni svojim životom, kada smo zadovoljni svojim postignućim, okolinom, je jedna kategorija koja nije stalna. Dakle, kad bi mi mogli postići tu homeostazu, tu ravnotežu našeg organizma, ravnotežu uma i tijela, onda bi bili trajno sretni, normalno. No, kako znamo da na svijetu je stalna jedino mijena ili promjena, tako i zapravo to postizanje sreće ne može biti stalno, odnosno sreća nije artikulirana da je stalno jednakog intenziteta. Pa onda po onoj narodnoj da poslije kiše dolazi sunce i poslije sunca dolazi kiša, dakle, život od nas traži zapravo stalnu prilagodbu na različite okolnosti, na okolnosti koje su po nekim elementima nestalne. I sad, ako mi gledamo taj nestalni svijet oko nas, taj svijet gdje je danas nešto više sretniji, a sutra je nesretniji, onda zapravo se tu nalazi jedan ključ toga kako biti više sretan, a manje nesretan. Dakle, ne možemo imati apsolutnu sreću. Postoji i situacija kada imamo jako visoki stupanj nesreće. No, postizanje sreće u mnogome ovisi o našoj želji
o našim unutarnjim ciljevima, o našim stremljenima, nadanjima, željama i o tome kako zapravo definiramo i kako gledamo zapravo cijeli svijet oko nas. Ono što treba reći, dakle, da je na neki način imanentno čovjeku svojstveno da smo stalno razapeti između ta dva pola, gdje s jedne strane je patnja, a s druge strane je sreća. I mi između ta dva pola, da tako kažemo, plešemo ili se kalibriramo kroz cijeli život. Poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog, evo, kako sam u najavi emisije rekao, danas govorimo o Međunarodnom danu sreće koji se obilježava 20. ožujka po, da tako kažemo, odredbi Ujedinjenih naroda, Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, i tu zapravo treba reći, dakle, da to postizanje sreće je vrlo osobeno i zapravo da svaki čovjek mora sam za sebe na neki način definirati koji je skup nekih okolnosti ili skup činjenica koji bi ga vodio ka tom osjećaju unutarnje sreće ili unutarnje nesreće. Ja. Ono što zapravo neka opća ljudska mudrost po tom pitanju nam sugerira nešto što je bilo ovako zanimljivo, a to znači zapravo da bi oni ljudi koji sebe pointiraju kao sretnijima i koji se apostrofiraju kao sretnijima, oni definitivno govore da se sreća nalazi u malim stvarima. Zašto to govorimo? Zato što zapravo nas dobrim dijelom sretnima ili nesretnima čine i naša očekivanja. Ako su naša životna očekivanja u bilo kojem segmentu života, pa tako i u segmentu kojim definiramo tu osobnu sreću ili osobnu nesreću, prevelika, onda postoji velika mogućnost da tu visoko podignutu ljestvicu nećemo nikada doskočiti, a kamoli preskočiti. I da nećemo zapravo doći do, da tako kažemo, željenog rezultata ako je on previsok. To ne znači da ne postavljamo ljestvice, ali to znači da zapravo ljestvice postavljamo puno promišljenije i puno zapravo puno poštenije prema samima sebi i prema svojoj okolini. To znači da ih zapravo postavljamo onako da nam budu dostižne. Dakle, ne postoji apsolutno postizanje sreće, ne postoji apsolutno jasno definiran osjećaj sreće osim našeg subjektivnog osjećaja. Ono što definitivno se dogodi kod ljudi koji imaju jako visoko podignutu ljestvicu osobne sreće, da zapravo su onda kronično nesigurni, kronično nezadovoljni i kronično imaju unutarnji osjećaj velike patnje jer ne dostižu visoke ciljeve. Kinezi imaju onu sjajnu uzrečicu da putovanje od 1.000.000 km počinje prvim korakom, i to je apsolutno velika, velika istina. Ono što je puno mudrije je u životu putovati i uživati u putovanju. Život i onako je jedno putovanje od rođenja pa do smrti, i pritom nisu bitne samo, da tako kažemo, te velike točke u životu koji ga obilježavaju kada pogledamo unazad, nego je bitan taj unutarnji osjećaj koji imamo kroz to putovanje. Dakle, povijest je prepuna fantastičnih ljudi koji su u izrazito teškim, okrutnim životnim okolnostima nalazili smisao, nalazili ljepotu u malim stvarima, i to je zapravo ona kvaliteta pronalaženja smisla i u užasno teškim situacijama i onim situacijama kada bi većina ljudi odustala. Oni ljudi koji su pronalazili smisao u tome i u tom putovanju, ma koliko bilo teško, su gotovo uvijek u pravilu izražavali sreću tog velikog putovanja. Isto tako, dakle, je moguće i istrenirati se u pronalaženju sreće. A to je zapravo, baš se radi, dakle, o toj perceptivnoj udešenosti koju sam spomenuo u prvom dijelu emisije, a to znači zapravo da ako obratimo više pažnju na male, lijepe i ugodne stvari koje nas čine sretnima, i ako odlučimo pamtiti te male, sitne, lijepe stvari,
tada zapravo naprosto smo udešeni da pamtimo ljepše stvari, samim time ćemo manje pamtiti loše stvari, bez obzira da li objektivno, ukupno, imamo više jednih ili drugih. Što nas može činiti sretnima? Pa sve. Dakle, narodski rečeno sve. Od kave sa nekim prijateljem ili sa ljubavi svog života, od nekakvog vica, od nekakvog lijepog trenutka u prirodi, od nekog lijepog izlaska sunca ili zalaska. Dakle, ne moraju često, ne moraju te stvari biti velike, ne moraju biti materijalne, mnoge od njih su duhovne. Iako, ako gledamo velika istraživanja sreće, recimo po svijetu i u Europi, onda se zapravo vidi jedna zanimljiva poveznica, a to je da oni narodi koji su više na tim ljestvicama sreće, kada se definira sreća među narodima, odnosno među državama, onda možemo reći i da one dobar dio država koje imaju visoki gospodarski rast, koji imaju relativno veliko materijalno blagostanje, imaju statistički veći broj sretnih sugrađana, ali nije svuda jednako. Dakle, tu postoji različite kulturološke razlike među narodima. Ono što opet u toj definiciji sreće pomaže je i pruža unutarnji veliki osjećaj sreće i zadovoljstva je kada mi nesebično pomažemo ljudima. Dakle, nesebično pomažemo, to znači da ne radimo proračunato stvari, nego napravimo stvari iz srca. Napravimo sitne stvari, dobre stvari, i ako sad, posebno sad apostrofiram na Hrvatsku i hrvatske građane koji, iako smo na začelju Europske unije, dakle po BDP-u i po prihodima i tako dalje, kada su teške situacije, kada su situacije koje traže nesebičnu pomoć, davanje i tako dalje, tu su se mnogo puta naši sugrađani i građani Hrvatske, dakle, pokazali velikim srcima koji su u stanju pomoći izbjeglicima, potrebitima, ranjivim skupinama, i u tom segmentu to treba uvijek isticati. Dakle, među narodom koji se zapravo definira u tim istraživanjima sreće dosta nisko, ili se definira zapravo da nisu baš sretni. Ali ajmo reći ti, pod navodnicima, ljudi koji se definiraju kao ne baš sretni, su u stanju učiniti puno, puno više u nekim takvim situacijama nego mnoge države koje su po tom sistemu blagostanja i osobnog nekakvog materijalnog statusa daleko, daleko više od nas ovdje u RH. U tom smislu, dakle, to pokazuje da postoji taj intuitivni osjećaj među ljudima, dakle, kako pomoći drugome i zapravo na neki način paradoksalno i na taj način pomagati i drugima da se dobro osjećaju. Ono što treba reći zapravo da također jedan unutarnji osjećaj sreće definira i situacija koliko mi kontroliramo naše osobne želje koje nas tjeraju poput krda divljih konja, dakle tjeraju nas da galopiramo po životu bez neke kontrole, i u osnovi, dakle, ta kontrola misli, kontrola pravca našeg života je opet jako bitna u definiciji unutarnjeg osjećaja sreće. Drugim riječima, ako smo mi kontrolor većine naših misli, ako smo kontrolor smjera u kojem nam se život kreće jednim dobrim dijelom, to je opet veća šansa da osjećamo unutarnji osjećaj sreće. Drugim riječima, ta određena kontrola smjera, kontrola pravca i kontrola načina na koji idemo kroz život i načina na koji percipiramo stvari zapravo nam daje smislenost, koja je naravno suprotna onom osjećaju da smo mi lutke koje život baca i vjetar baca ili nas oluja baca ili more, kako god hoće. Dakle, u tom smislu mi čak i u oluji pokušavamo naći nekakav smjer i pravac. I ta kontrola smjera, kontrola pravca i kontrola tih naših unutarnjih impulsa i želja opet postižemo tom kontrolom osjećaj unutrašnje sreće i zapravo nam daje mogućnost izbora. Ono što je, dakle, isto tako jako bitno za taj unutarnji osjećaj sreće je mogućnost izbora u opcijama koje su pred nama.
I na neki način bi završio ovu emisiju sa tom misli da mi u životu putujemo i svaki dan dolazimo na različita raskršća života. S jedne strane je prokletstvo ljudskog života, da to tako kaže, tako definiram, to što mi svaki dan na različitim raskrićima našeg života biramo da li ćemo ići ravno, lijevo ili desno, ali lijepa je stvar ta što ako smo x puta pogrešili na tim raskrićima, sutra je novi dan, kako bi se parafrazirao kraj jednog poznatog filma, dakle sutra je novi dan i sutra na opet životnom raskršću možemo izabrati sretnije skretanje, čak i ako su ova do sada bila ne baš sretna. Evo, sa željom da nam svima Međunarodni dan sreće ne traje samo jedan dan, nego mnoge dane u godini, završavamo ovu emisiju, naravno uz odjavu, uz tradicionalno glazbeni broj i naravno do slušanja opet kroz 14 dana na Prvom Karlovačkom u emisiji Radio Savjetovalište u srijedu u 18 sati. Ova emisija sufinansirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.